što uopće nakon 8 krugova pregovora može zadovoljiti Beograd u ovom trenutku? Pa prvi potpredsjednik vlade Srbije, Aleksandar Vučić, i definitivno najmoćniji političar u Srbiji, je u svom obrazloženju odbijanja ovog sporazuma rekao doslovno dajte nam barem nešto. Znači, srbijanska strana traži barem nešto da dobije iz ovog sporazuma s čime može izaći pred svoju javnost. Zajednica općina nije problem, no problem su ovlasti. Oni traže bilo kakve pravosudne, policijske, sigurnosne ovlasti ili nekakva jamstva da će na sjeveru Kosova biti samo srbijanska policija, dakle Srbi sa Kosova, kako bi mogli nekako opravdati ovaj sporazum. Mislim, i Vučić i Dačić su jako pragmatični političari i ovdje se trenutačno događa i ta borba između Vučića i Nikolića, koji je tvrdo i čvrsto protiv potpisivanja ovog sporazuma, koji poštuje mišljenje crkve, mišljenje Milorada Dodika, dok su Vučić i Dačić više okrenuti ekonomiji, budućnosti, a i jedan i drugi kažu ako ne potpišemo sporazum, ako ne krenemo u pregovore s Europskom unijom, mada je taj datum sada jako neizvjestan, barem da se taj datum dobije prije ljeta, najvjerojatnije možda krajem godine, ali i jedan i drugi se zalažu da se potpiše bilo kakav sporazum. To nije priznanje Kosova, ali jednostavno korak koji Srbiji omogućuje da ide dalje. Evo, reakcija je stigla iz Prištine, dakle kosovska vlada jasno kaže predugo smo čekali, vrijeme je da potpišemo sporazum, dakle je li Priština spremna za još jednu novu rundu pregovora? Pa iz onoga što se može doznati ovako iz kuloarskih priča, naravno da Priština ne odlučuje sama o onome što će reći i kako će postupati. Priština je voljna saslušati još jednom europsku želju da se pokuša naći nekakav, dakle bilo kakav minimalni sporazum, iako je Hašim Tači najavljivao kako Priština će konačno preuzeti taj sjever Kosova i staviti pod punu kontrolu vlade u Prištini, no čini se da je sad na redu još jedan krug, vjerojatno vrlo kratak, šatl diplomacije. Očekuje se da će Catherine Ashton po posljednji put posjetiti i Prištinu i Beograd i pokušati naći barem od ovih 8 točaka, koliko se misli taj sporazum nitko nije vidio, ali spominje se nekakvih 8 točaka. Za Beograd 6 navodno nije sporno, 2 su jako sporne, pokušati naći barem nekakav taj minimalni kompromis da se sporazum potpiše, jer uostalom bez tog sporazuma nema Srbiji puta prema Europskoj uniji, ali nema ni Kosovu dok nema definirane granice. Što se zbiva na sjeveru Kosova? Pa na sjeveru Kosova je mirno, ljudi su u iščekivanju, Srbi na sjeveru Kosova su jasno većinski protiv bilo kakvog sporazuma i na njih ima utjecaj Vojislav Koštunica i njegova stranka, koji politički danas u Srbiji ne znači ništa. No, oni su praktički taoci Beograda i oni će manje više prihvatiti ono što Aleksandar Vučić i Ivica Dačić na kraju odluče. No, Rada Trajković, zastupnica u Kosovskom parlamentu, u ime ostalih Srba koji žive na Kosovu u enklavama, a njih je u broju gotovo duplo više nego Srba na sjeveru Kosova, poručila je da im je dosta Pirovih pobjeda, da se treba misliti i na Srbe koji žive na Kosovu i koji će ostati živjeti na Kosovu, koji će ostati živjeti pod prištinskom vlašću, i da je jednostavno vrijeme da svi ljudi shvate realnost, a to je da je Kosovo država za sebe. Bio je to Josip Šarić iz Beograda. Josipe, hvala ti puno.